Kada uzmemo Bizonov Polimax, možemo gotovo sve lijepiti, montirati ili brtviti. Nema veze da li ga koristimo vani ili unutra, odradit će nam sve poslove, bez obzira koliko su mali ili veliki poslovi. Kako je vodonepropustan, ujedno otporan na visoke temperature, drugim riječima čak do 100 C nemate problema. To nam ujedno govori da je idealan za hrpu malih sitnih popravaka i velikih projekata koje moramo napraviti u našoj kući. U ovom brzom videu ću vam pokazati nekoliko brzih i jednostavnih primjera kako možete koristiti Bizonove proizvode. Koga god sam pitao da li je koristio Bizonov Polimax, manje više svi će vam reći da su najviše koristili za lijepljenje klupica na prozorima, što je u stvari jedan od idealnih poslova za ovakav tip proizvoda. Da podsjetim nekoga ko prvi puta mora raditi, obavezno očistite oba dvije površine, znači klupicu isto tako morate očistiti da ne bude masna, da ne bude ljepljiva i da ne bude nekakvih nečistoća na njoj. I s druge strane, bez obzira što lijepite na svoju, reći ćemo, žbuku, budite sigurni da će zalijepiti, nego maknite prašinu, znači usisajte ako treba ili dobro pometite. Izbjegavajte praviti krugove, drugim riječima zatvoriti, ajmo to oni kažu zarobiti ljepilo. Iz vrlo jednostavnog razloga, sva ljepila manje više reagiraju na vlagu i na kisik. Drugim riječima, to im je potrebno da bi se dobila ona potpuna i pravilna čvrstoća. Ako budete napravili krugove, manje više zalijepit će, ali ne toliko kvalitetno ako budete napravili samo najobičnije pruge ili ravne linije, kako god hoćete, radit će vam puno bolje i puno čvršće zalijepiti. Kod ovakvog posla, ako nikada niste radili, ja uvijek savjetujem ljudima da kada zalijepe, da obavezno provjere da li mogu prozor otvoriti, da li on pravilno radi, znači probajte i kiper da ga otvorite, sve položaje koje prozor može napraviti, malo još uvijek udarite rukom, spustite ga, pogledajte da ste dobili lagani, blagi nagib, da voda i vlaga koja se stvara curi prema nazad, a ne da ide prema prozoru. Ne zaboravite da sa istim proizvodom, znači Bizonom Polimax High Tech Expressom, možete ujedno i brtviti, znači tu istu klupicu, znači zabrtviti oko prozora, rubove i drugim riječima riješiti cijeli posao sa jednim proizvodom. Uvijek savjetujem da ujedno i stavite nekakav uteg, da sačekate, jer u prvih 30 minuta on će već fantastično uhvatiti i možemo reći da je gotovo, međutim potpuno ono konačno stvrdnjavanje i pravilnu čvrstoću dobiva nakon 4 sata. Da bi vidjeli kako će se Bizonov Polimax ponašati na različitim materijalima, napravili smo jedan brzi jednostavan test. Radi se o sljedećem. Ovo što vidite je aluminij, točnije to je aluminijska ploča koja se koristi na fasadama. Znači ove zgrade sad što vidite pa imaju fancy švenci neke fasade, to je u stvari ta ploča koja je samo odrezana na manji komad. Ja sam ju skratio na dimenziju za ono gdje ću je staviti, zalijepio sam komad čelika, drugim riječima ovo je cijev 40x40, opet napominjem, očistite površinu. Uvijek i kod svih ljepljenja, nema veze da li je to Bizonovo ljepljenje, uvijek se traži da se očisti površina, da ni slučajno nije masna i onda nanosite proizvod. Drugim riječima, sada stavljate Bizonov Polimax. Kako Bizon Polimax može ujedno i lijepiti stiropore, i to kvalitetno, mi smo isprobali odmah i to. Znači nalijepili smo 3 cm stiropor, iako je 40x40 cijev pa neće stiropor dohvatiti do kraja, ali smo ga zalijepili što sad da vidimo kako će se ponašati. Kada je sve ukupno se osušilo i dobro uhvatilo i čvrsto drži sada čelik za aluminij, sada smo ga išli zalijepiti, znači na sirovu ciglu, drugim riječima na blok. Isto tako na Nation Polimax, i kao što možete vidjeli, stisnili smo, malo smo poravnali vaservagom da ono stoji kako treba i ostavili 4 sata da dobijemo konačno stvrdnjavanje. Svi mi roditelji uvijek imamo isti problem, a to je ako želimo nešto napraviti u dječjoj sobi, uvijek nas brine zdravlje. Drugim riječima, želimo biti sigurni da proizvode koje koristimo u dječjoj sobi ne budu slučajno štetni. Svi Bizonovi proizvodi Polimax imaju isti test koji su prošli, a to je oznaka EC1+. To znači da su apsolutno neškodljivi za takve situacije. Drugim riječima, savršeni za taj posao. Svako od nas kod kuće ima sitne popravke koje mora napraviti ili nešto ozbiljnije i imati proizvod koji će lijepiti, brtviti i ujedno raditi montažu proizvoda, drugim riječima zalijepiti ga na zid ili nešto, je fantastično jer imate sve probleme rješavate sa jednim proizvodom. I za kraj, želio bih svima reći, ako tražite nekakav proizvod koji je univerzalan, drugim riječima da bude mali švicarski nožić u vašoj torbi alata, Bizon Polimax je savršen jer možete jako puno poslova raditi sa jednim proizvodom i ne morate se brinuti da nećete završiti posao.
tako da ga mogu toplo preporučiti. Hvala svima što ste odgledali do kraja, doviđenja, vidimo u sljedećoj epizodi.